Pa večeras ovdje u Mrkonjić gradu imamo sastanak predsjedništva opštinskog odbora Mrkonjić i budući da smo uveliko u predizbornim pripremama, ima mjesta za optimizam, ljudi su ovdje raspoloženi da napravimo bolji rezultat nego na lokalnim i opštinim izborima, ima razloga u to da vjerujem. Razgovarali smo o svim aspektima mogućnosti ovdje u Mrkonjiću. Mrkonjić je sigurno na nas veći uporište SNSD-a nego što su Laktaši. Vjerojatno uzvornik najveće uporište SNSD-a ovdje je SNSD i svojim djelovanjem protiv političkih protivnika prilično brutalan. Mi nemamo straha od njihove brutalnosti. Svemu dođe kraj. Nema dana koji se nije završio mrakom. Na sjevernom polu traje 6 mjeseci dan, ali nakon 6 mjeseci dođe noć. I što duži dan, to duža noć. Tako će i njima da smrkne jednog dana. A mi smo u funkciji smrkavanja režima. Zajedno sa mnom svi ovi ljudi koji imaju iste namjere, žele promjenu i društvo konačno nakon 13 punih godina vladavine jedne političke strukture mora doživjeti promjenu, a mi dobro znamo šta hoćemo i još bolje znamo šta nećemo. U svakom slučaju, raspoloženje je dobro i znamo čime raspolažemo i vjerujem da ćemo napraviti rezultat koji smo planirali i očekivali ovdje u Mrkonjiću.